Dobrodošli u Dnevnik VTV televizije. Dinamičnim aktualnim satom, a potom iz 10 točaka dnevnog reda, bila je ispunjena današnja druga po redu sjednica novoizabranog saziva Čakovečkog gradskog vijeća. Rasprava vezana uz polugodišnje izvješće o izvršenju proračuna grada Čakovca te rad gradonačelnika u istom vremenskom razdoblju našle su se kao prve točke dnevnog reda današnje druge sjednice Čakovečkog gradskog vijeća. Novi saziv gradskih vijećnika tako imao prilike upoznati se s odrađenim aktivnostima u prvih 6 mjeseci ove godine, ali i trenutnim stanjem gradskog proračuna. S obzirom na prošlu godinu sa vršetkom od minus 11 milijuna 900 tisuća, izvršenje, znači današnje stanje proračuna je 7 milijuna minus 99 tisuća, znači skoro 4 milijuna manje nek je bilo prošle godine i taj minus bi bio manji da nije bilo povrata poreza u ovom prošlom mjesecu, tako da se slabije ovaj mjesec punio proračun, baš iz tog razloga jer su građanima bili vraćani porezi prošle godine. Zatečeni minus u gradskoj blagajni nastoji se svakodnevno smanjiti raznim kontinuiranim akcijama, istaknuo je gradonačelnik Stjepan Kovač. Opet smo započeli proces pregovaranja oko kupnje ovog zemljišta za srednju školu. Pokušavamo prodati neke zone poduzetničke, znači neke zemljišta u poduzetničkim zonama. Pokušavamo na sve moguće načine i ovim uštedama i sad normalno ono što sam već najavljivao, krenut ćemo i sanacijom i rekonstrukcijom gradskih firmi i poduzeća. Isto tako ćemo pokušati tu neke uštede napraviti, a i svaki dan mislimo, gledamo što je moguće da na bilo koji način smanjimo taj minus. Uz ostalo u planu je smanjenje plaća direktora gradskih poduzeća i ravnatelja javnih ustanova, no o detaljnim potezima i aktivnostima u tom dijelu znače se na jesen, nakon što se tijekom ljetnih mjeseci, koje su ipak nešto mirnije razdoblje, naprave dubinske analize u svim ustanovama, rekao je Kovač. Na sjednici se raspravljalo i o izmjenama i dopunama prostornog plana uređenja grada Čakovca, odluci o komunalnom redu, upravljanju grobljem, zelenim površinama, uređenju i održavanju naselja, te parkiranju i zaustavljanju vozila u sklopu koje je dozvoljena vožnja biciklima sporednim ulicama oko središnjeg gradskog trga. I dalje ostaje zabrana vožnje biciklom kroz trg, znači od ovoga sata gradskog pa tu do trga, do završetka pješačke zone. Tu i dalje ostaje na snazi zabrana vožnje bicikla, prvenstveno radi toga jer i roditelji s malom djecom koja šeću gradom moraju imati neku sigurnost, a ovo smo ukinuli, znači vožnju biciklom parkom i ovim ostalim ulicama. Zbog toga što, nažalost, evo moram reći, iako je postojala zabrana, jako malo ljudi se toga drži. Smatram da je grad Čakovec jedan lijepi mali gradić s malim lijepim trgom kojega mislim da se može svako prošetati kad dođe u grad. S druge strane, i s lijeve i s desne strane tog trga gradskoga imate pješačko-biciklističke staze. Ako se nekom žuri baš na biciklu, može proći taj trg i s lijeve i s desne strane grada, ne mora juriti kroz trg grada. Gradski su vijećnici donijeli i odluke o izmjenama i dopunama plana mreže predškolskih ustanova na području grada Čakovca, načinu sufinanciranja boravka djece s područja grada u predškolskim ustanovama i realizaciji IPA projekta Dječjeg vrtića Čakovec vrijednosti 180.000 eura. Radu sjednice po dnevnim točkama prethodio je aktualni sat u kojem su vijećnici gradonačelniku, odnosno ravnateljima gradskih poduzeća, uputili pitanja, uz ostalo vezana uz održavanje dimnjaka u stambenim zgradama, mogućnosti sanacije ulice Zavnoha, odnosno zbrinjavanja drvoreda u tom dijelu, sanaciji parkirališta na Sajmištu, asfaltiranju pješačko-biciklističke staze na potezu od Čakovca do Murskog Središća, besplatnom internetu na području grada, te situacijama u Stanoradu i Čakri.